Proteklog se vikenda na nogometnim terenima u Novigradu i Medulinu odigravao jedan od najznačajnijih međunarodnih nogometnih turnira za kategorije do 16 godina. Peti Istria Youth Cup. U 5 dana 160 mladih nogometaša odigralo je 16 utakmica sa finalnim susretom u Novigradu. Ondje je bila i naša TV ekipa. Riječ je o klubovima iz samog vrha europskog i svjetskog nogometa, koji su na Istria Youth Cup uputili svoje najtalentiranije mlade nogometaše. Na turniru su sudjelovali 8 ekipa u 2 grupe. Jedna je bila u Medulinu, gdje su sudjelovali ekipa Bazela, hrvatske reprezentacije do 16 godina, Ferencvaroš i Red Bull Salzburg. A u grupi u Novigradu su bili Manchester City, LA Galaxy, zatim Monaco i Glasgow Rangers. Prestižni naslov pobjednika ovogodišnjeg izdanja osvojili su mladi Manchester City-a koji su u finalu svladali Basel. Bila je dobra utakmica, neizvjesna do samog kraja, ali dečki su bili izvrsni. Možda se upravo među ovim mladim nogometašima krije poneko buduće veliko nogometno ime, koje će jednoga dana biti nogometni idol nekim novim talentiranim klincima. Kategorija U16 je baš kategorija gdje se već otprilike zna ko od tih igrača će imati jako veliki potencijal i kvalitet vredan za seniorski nogomet, tako da ovdje se već traži igrači sa kojima se potpisuju ugovore i naravno tu ima jako puno igrača koji su i u reprezentacijama. Zahvaljujući ovom turniru u Istru i Hrvatsku došla je budućnost samog vrha europskog pa i svjetskog nogometa. I takve renomirane ekipe koje dolaze, mislim da je to stvarno dobro za hrvatski nogomet, a i nadam se o gospodin Čakarom koji je, ajmo reći, alfa i omega ovog turnira, da se planira da se i ovom nagodinu možda još da se više proširi na nivou i pomoć Hrvatskog nogometnog saveza da se stvarno digne još broj veće ekipa i da bude, mislim, mada je ovo stvarno jedan vrhunski turnir. Vidjeli smo koje je veselje bilo kod pobjede, odnosno gola, tako da evo, znači da im ovaj turnir puno znači, da su punim žarom odigrali i ja vjerujem da će ovaj turnir upravo zbog toga što smo dobri domaćini i što nam dolaze prave ekipe opstati još dugi niz godina. Po završetku finalne utakmice najboljima su dodijeljeni pehari te su nagrađeni najbolji igrač, strijelac i vratar turnira.